radna sposobnost osoba s multiplom sklerozom je definitivno smanjena i osobe s multiplom sklerozom se često susreću sa problemima oko zapošljavanja ili na radnom mjestu koje trenutno rade ako imaju određenih problema u obavljanju svakodnevnih radnih zadataka. Međutim, opet kao i za sve prethodno što smo govorili, ako se multipla skleroza pravovremeno dijagnosticira i pravovremeno počne liječiti, osoba bi trebala imati normalan radni vijek i može obavljati sve poslove koje može obavljati zdrava osoba. Za one osobe koje imaju određene poteškoće ili u pokretljivosti ili u kognitivnom funkcioniranju ili u umoru, uvijek se može radno mjesto prilagoditi one sposobljenosti koju osoba ima, tako da definitivno multipla skleroza ne bi trebala biti razlog prijevremene mirovine ili da osoba ne može raditi svoj posao koji je do sada obavljala, čak dapače, sudjelovanje u svakodnevnim aktivnostima, bilo radnim, bilo u slobodnom vremenu, je poželjno za svaku osobu općenito, pa tako i za osobu sa multiplom sklerozom. Iako imam multiplu sklerozu, radim. Bolujem od multiple skleroze i radim.